Revitalizacija Jasenovca, Ante Pavelića i ustaškog režima iz 40. godina prošlog stoljeća trenutno je na dijelu u državi Hrvatskoj. Osobno smatram da pojedinac, pa tako i država, koja ne raščisti sa prošlošću, nema budućnost. Zato ovaj video i je apel za budućnost. Već duže vrijeme, ali sada je to poprimilo intenzitet u državi Hrvatskoj, došlo je do podjele stanovništva i podjelu su napravili oni koji se tobože zalažu za iznošenje istine, za aboliranje Jasenovca, Ante Pavelića i ustaških zločina u 40. godinama prošlog stoljeća. Oni koji su stoljećima težili imati neovisnu državu Hrvatsku. 90. godinama u ratovima na prostorima bivše socijalističke federativne republike Jugoslavije sudjelovale su manje-više sve republike. Vi, Hrvati, koji ste imali taj vjekovni san, došli ste na svoje. Da li je Hrvatska samostalna? Pa, ja bih rekao da nije, ali nema veze, idemo dalje. Da li je nezavisna? Ja bih rekao da nije, da ovisi o Briselu. Da li je međunarodno priznata? Je, tu vam dajem za pravo. Da li je članica Europske unije? Apsolutno. Možda bi bilo bolje da nije, ali je. I da li je članica NATO saveza? Je. Znači, ostvarili ste svoj san. Pa moje pitanje slijedi, zbog čega energiju, vrijeme i resurse ne trošite da izgradite Hrvatsku, da bude moderna Hrvatska, da poslije ustaša i partizana, da ponudite opciju broj 3, zbog čega nas vraćate na opciju broj 1, ustaštvo. Ni toliko godina nakon što je potres zadesio Hrvatsku, njezini mnogi građani ne žive u svojim domovima, čekaju adaptaciju i izgradnju. Najprije je trebao biti donešen zakon, pa je trebalo osigurati sredstva, pa sada treba pronaći izvođače koji su spremni raditi za ta sredstva. Oni tvrde da su malo, pa ih je teško naći. Zašto ne trošite vrijeme na razvijanju, na suzbijanju velikog postotka korupcije koja je u javnim državnim institucijama, u policiji, u pravosuđu, u državnom odvjetništvu, u javnim ustanovama? Možda baš zato što ste je vi stvorili. Zbog čega nas vraćate u aveti prošlosti? U prošlo stoljeće, u 40. godine. Kad su i Lorković i Vokić, dakle ministar vanjskih poslova nezavisne države Hrvatske, govorim o Pavelićevoj Hrvatskoj, i ministar obrane Vokić, kada su htjeli prijeći na stranu saveznika, raščistiti sa Hitlerom, što se desilo? Ubio ih je Ante Pavelić. Uhapšeni su, ubijeni bez suđenja. Zašto niste tada okrenuli leđa fašistima? Zašto ste i tada imali isto dvije vojske, domobrane i ustaše? Domobrani su bili legalna vojska. Ustaši su bili paravojska. Zašto ponavljate prošlost?
povijest, zbog čega, nije mi jasno. Znamo od kuda je to sve došlo. Znamo da nije došlo iz Hrvatske. Ono što je unutar granica legalnih Republike Hrvatske. Znamo da je došlo iz susjedstva, iz susjedne države. I opet se ponavlja. I sve ovo što se događa sada, isto dolazi iz istog središta, iz istog smjera i povijest i prošlost se ponavljaju. Hrvatska se ne brani i ne gradi lažima. Ne gradi se nasiljem ni represijom, a kamoli nadmetanjem svojih ideala, kako političkih, tako moralnih, društvenih. Demokracija ima zaista jednu dobru stranu, da većina, pod navodnicima, odlučuje o svemu. Naravno, ima demokracija i jednu veliku manu, a to je da 10 idiota, budala, mogu za 1 sekundu uništiti ono što 9 marljivih, vrijednih i pametnih grade godinama. Vi koji se sada zalažete za tu ideologiju koju nam nadmećete, a to je ideologija mržnje, nepijeteta, iskrivljavanja povijesti i činjenica, vi niste bili niti rođeni 40. godina prošlog stoljeća. Vas su vaši roditelji odgojili u tom duhu. Ne domoljublja, jer domoljublje je kad voliš svoje, a poštivaš tuđe, nego u nečem drugom strašnijem. Tako i vi odgajate svoju djecu, što je najvidljivije, da djeca koja nemaju ni 15 godina, a punoljetnost sigurno nemaju, u majicama, pod određenim oznakama, uzvikuju da su za nešto spremni i ubi Srbina. Vi isti tako plasirate svoju ideologiju na ulicama gradova države Hrvatske, a želite istovremeno abolirati Jasenovac, Ante Pavelića i režim ustaštva. Nadmećete nam ideologiju da je Jasenovac bio radni logor, maltene wellness centar za Židove, Rome, Srbe, ali i Hrvate koji se nisu slagali s vašom ideologijom, kao što se ne slažu ni danas, pa ih nazivate jugonostalgičarima, partizanima, velikosrbima. Ne birate riječi da biste drugima nadmetnuli svoju ideologiju i ponizili ih. Tako ste i ono vrijeme ignorirali Lorkovića i Vokića, dvojicu visokih dužnosnika. Ne, Pavelić je rekao da ostaje vjeran Hitleru, da je s njime započeo i s njime će i završiti. Ja osuđujem svaki zločin. I ustaški u Jasenovcu i partizanski u Bleiburgu. Žrtva je žrtva. I svaki zločin koji je neko ko je Srbin učinio Hrvatu i svaki zločin koji je Hrvat učinio Srbin. Svaki zločin je zločin. Po svim međunarodnim standardima i prema Božjem sudu. Jer baš vi se zavaravate da je Bog Hrvat,
Nije. Baš vi, koji ste ignorirali Lorkovića i Vokića, ponovno ponavljate grešku i dovodite Hrvatsku u opasnost. Pogledajte malo što se događa u Europi i u svijetu i bit će vam jasno da ideologija koju vi širite vrlo brzo bi nam se mogla obiti u glavu o novoj preraspodjeli teritorija. Zašto ne stvarate Hrvatsku? Dobili ste Hrvatsku. Dobili ste realno i puno više nego što zaslužujete. Uvukli ste se u sve sfere i pore života. Upravljate Hrvatskom. Stvorili ste nepotizam. Dijelite nas na podobne i nepodobne. Zauzeli ste sve institucije. A baš vi, koji se busate da ste veliki Hrvati, rođeni ste daleko od centra Hrvatske, daleko od grada Zagreba. Isto ponavljate sve već viđen scenarij 40. godina prošlog stoljeća. Da li se domovina gradi mržnjom, lažju, zastrašivanjem? Sada ste otišli tako daleko da prijetite saborskim zastupnicama, da ćete mijenjati gradonačelnika. Ja ne podržavam Možemo. Ja sam već drugi dan rekao da oni ne mogu. Ja nisam član nijedne stranke, dakle nemam opredjeljenje. I ovo ne govorim zato što volim zagrebačkog gradonačelnika. Ali u vrijeme božićnih dana, adventa i nove godine, kad grad je jedan od najukrašenijih, grad Zagreb, jedan od najukrašenijih gradova u Europi i privlači turiste koji ne žele tu vašu ideologiju, koji ne znače šta znači biti za doma nešto, koji ne žele slušati ubi Srbina. U tom dijelu ga podržavam, da nam to ne treba, barem ne u ove dane. Moj djed je bio ustaša. Moj djed od strane oca, dakle otac moga oca, bio je ustaški tabornik. Ako vi znadete, većina od vas koji se sada tako deklarirate, ako uopće znate što znači ta riječ. Kažu da je bio dobar i pošten čovjek. Ustaški tabornik je bio u jednom malom selu, u prigorskom selu nadomak Zagreba. Tu je i rođen. On je tu rođen. Pomagao je ljudima. Brinuo je, skrbio o jednom dječaku iz susjednog sela koji je ostao bez oca i majke. Taj dječak nije imao nikoga. Moj djed, ustaša, ustaški tabornik, mu je bio skrbnik. Ne zbog imovine, nego da odgoji dijete, da brine o njemu. 45. godine je sa skupinom ljudi organizirao rekonstrukciju krova na stambenoj kući tog dječaka. I sam je sudjelovao u radovima. Bio je na krovu, letvio i slagao crijep. A partizani su ušli u njegovo selo, dakle susjedno selo. Moj otac imao još 2 brata, ali tada je bio najmlađi. Imao je
ni 5 godina tu. Uperili su to oružje u moga oca. Ne u druga dva strica, nego u njega, zato što su znali da je najmlađi i da će se uplašiti. I pitali su ga gdje je djed. Moj otac se uplašio i rekao da djed je u susjednom selu da popravlja krov. Partizani su natjerali mog oca da ih odvede u susjedno selo do te kuće gdje se nalazi djed. Uplašen dječak sa suzama je krenuo. Došli su do te kuće, repetirali oružje i naredili djedu da siđe s krova. Kad je djed sišao, moj otac mu se uhvatio za noge i plakao. Partizani su mu rekli da ne plaće, da neće biti ništa tati njegovom, mom djedu, i neka ide kući. Djedu su odveli u šumu i ubili ga. Čuo se pucanj. 2-3 dana djed nije dolazio kući, a mještani su krenuli u potragu. Našli su ga ubijenog u šumi. Sa tijelom već koje znamo kako je. Taj zločin nije učinio Josip Broz Tito. Taj zločin nije učinio niti Srbin, niti Musliman, niti Slovenac, ni Makedonac, ni Crnogorac, niti Njemac. To ubijstvo je počinio čovjek iz susjednog sela, i ne zato što je moj djed bio ustaški tabornik ili loš čovjek, već zbog pravno-imovinskih razloga što je šogor, brat od moje bake, dakle zakonite supruge mog djeda, naručio to ubojstvo zbog pravno-imovinskih odnosa. A još u šumi je prijetio i rekao mom djedu da će ga ubiti. A djed onako hrabro je rekao: ubi, ja sam tu. Moj otac se nosio s posljedicama tog događaja. Čak i u odnosima s ostala svoja 2 brata, koja su po potrebi uvijek mogla iskoristiti to da je moj otac zapravo djedi, svom ocu, njihovom ocu, donio smrt. Svaka žrtva je žrtva. Ali ja zbog toga nisam ustaša i dozvolite mi da ne budem ustaša. To što je moj djed bio ustaša, ustaški tabornik, kažu dobar čovjek, moralan, mogu vjerovat, ne moram vjerovat, ali vi danas koji me želite uvući u 40. godine prošlog stoljeća, ne činite to jer ja ne želim biti ustaša. Izgubio sam djedu, izgubio sam i oca, i 2 strica, izgubio sam sve. Zbog ideologije ni kriv ni dužan, a nisu ni oni. Sukob je lako započeti, ali ga je teško zaustaviti. Ne mrzim nikoga. Nikada nisam niti ne mrzim. I nijedan narod nije zločinački narod. U svakom narodu individualnost, individualna krivnja. U svakom narodu ima i žita i kukolja. U svakom žitu ima kukolja i u svakom kukolju ima i pokoje zrno žita. Hrvatsku sada imate. Što sada želite?
Hoću li po vašim novim standardima i ja kao nepodobna osoba koja se usuđuje govoriti istinu, koju vam misle većina građana Republike Hrvatske, samo vam se ne usude to reći, hoću li ja biti u wellness centru tamo negdje ili radnom logoru, ali kako vi to tumačite, wellness centru. Činite to Bože s prenapuhanim brojkama žrtava Jasenovca. Ok. Ali onda to nemojte činiti aboliranjem, da je to bio radni logor i wellness centar. Onda istražite i dajte stvarne brojke. Ali ne morate se truditi. Međunarodne institucije su već okvirno izračunale broj žrtava. I zato nemojte to činiti, jer upravo nas dovodite u nezgodnu situaciju da ćemo završiti kao i 45. Državu koju ste vi tako dugo čekali. Nemojte je tako brzo izgubiti. Ona je trajala samo sa Hitlerom 4 godine. Nemojte i ovu izgubiti zbog takvih izjava, takvog narativa i svega što činite. Potpuno suosjećam sa svima vama koji ste izgubili bilo koga u Bleiburgu. Ja sam izgubio djeda, pa za to ne optužujem nikog. Ne mrzim nikog. Ali nemojte sada gurati u prvi plan zločine Jugoslavije, Tita i Partizana, a potpuno negirati svoje zločine. Pa vi ste počeli. I to nije bio realan odgovor na onu staru kraljevinu Jugoslaviju, ni na sve ono što se tamo dešavalo. Odgovor nije bio takav kao što ga sad pokušate opravdati. Zločinom. Ne. Opet se ponavlja povijest. U 40. godinama prošlog stoljeća bile su dvije vojske. Domobrani i ustaše. Sada se opet ponavlja Zbor narodne garde i HOS. Ali kao što je tada u manjini 40. godina, tako i sada HOS je bio mali dio onih koji su ratovali u odnosu na Zbor narodne garde. Dakle, vi ste u manjini koji sada želite nešto nadmetnuti većini. Na kraju krajeva i predsjednik Franjo Tuđman je razriješio to, raščistio je to. I rekao da je krajnje vrijeme da dođe do pomirbe. A vi ste izdali i njega. Ali je jasno i rekao da ste vi elementi koji destabilizirate Republiku Hrvatsku i onemogućavate međunarodno priznanje iste. I sada radite to isto. I pitam vas, za čiji interes? Za čiji interes to radite sada kad imate sve? Zašto je sada potrebno da uzvikujete parole da ste za nešto spremni, da treba nekog tamo Srbina nešto? Država koja je snažna, koja je jaka, koja je čvrsta,
sa protivnicima u prošlosti gradi zajedno budućnost. Ne na parolama nekog bratstva i jedinstva, već na ekonomiji i stabilnosti u regiji, u okruženju. Zar poslije toliko godina, 90 godina od onog drugog svjetskog rata, 40-ih u prošlom stoljeću i niti 30 iza ovih novih ratova, vi nemate neku bolju opciju broj 3, već nas vraćate natrag 90 godina. Jadna država s takvom ideologijom, s takvim planom i programom. Hrvatska, gdje ljudi, umirovljenici i veći broj građana jedva preživljuju, kopaju po kontejnerima. Država koju napuštaju mladi. Država koja mijenja strukturu stanovništva naseljavanjem nekih drugih naroda. Država koja je opterećena s kriminalom, s korupcijom u svim institucijama, u velikom obimu i postotku. Takva Hrvatska očito vama odgovara. Očito vam odgovara da se i dalje dijelimo, da se i dalje iseljavamo kako bi neki od nekuda, iz nekog mjesta, kao i u prošlosti došli, nastanili, preuzeli institucije, vlast, političku odluku i stavili nas na stranu fašizma i znamo kako je završilo. To činite i danas. Ovo što vam govorim ja, to vam misli većina ljudi, barem s kojima se ja družim i susrećem. I nemojte biti sigurni da imate većinu. Nemojte raditi PR na žrtvama u ratu 90-ih, nemojte raditi PR na sportašima, na svemu radite PR. Svugdje ste vi najzaslužniji. Samo vi, vi i vi. To radite. Vi, većina od vas koji se ovo može ticat, koji ćete se pronaći u ovome, imate 2 domovine. Pa, možete birati. Ja imam samo jednu, ovu Hrvatsku, koju ste mi ovako uništili, gdje me pokušate deklarirati da budem nešto što nisam, niti što ne želim biti, gdje me učite da mrzim drugoga, ja to nisam. Ja imam samo tu Hrvatsku. Ali nemam i život dostojan čovjeka, jer život ima samo smisla kad ga živi čovjek. Svi vi koji gledate ovaj video, ostavite komentar, iznesite svoje mišljenje, svoje stavove, ne morate se slagati sa mnom. Vrijeme je najbolji sudac i pokazatelj, pa će se vrlo brzo vidjeti da li je ovo bila samo glupost koju sam ja izrekao ili će se nažalost mnoge stvari izdogađati. Kao i onim 40-ima, kao i onim 90-ima, kao i ovoj situaciji koja se sada dešava u Hrvatskoj, vrijeme je najbolji sudac i najbolji pokazatelj. Svima vama, bez obzira na vjeru, državotvornost, državnost, želim najprije mir svim građanima Republike Hrvatske, bez obzira na nacionalnost, vjeroispovijest. Želim da to bude njihova država u kojoj će ostvarivati sva svoja prava, živjeti život dostojan čovjeka i voljeti tu državu, baš zbog toga što i ona njima daje društvenu, moralnu sigurnost.
Lijep pozdrav i do viđenja. Želim vam mir i dobro zdravlje.